A naša sljedeća gošća je učenica osnovne škole Božidar Vuković Podgoričanin. Ona je inače napisala tekst za pjesmu koju je posvetila Podgorici i koju ćemo čuti nakon ovog gostovanja. U pitanju je Amila Rastoder. Dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro i vama i vašim gledacima i hvala vam na pozivu. Dakle, nije samo ova pjesma povod za tvoje gostovanje, ti imaš još mnogo vanškolskih aktivnosti. Da. Pa evo, kaži nam na početku koja su to sve tvoja interesovanja. Kada sam imala 6 godina, prvo sam počela da se bavim manekenstvom, zatim također vodim dječje manifestacije, to jest angažovana sam kao voditeljka na različitim dječjim manifestacijama koje se održavaju na teritoriji glavnog grada. Također voditeljka sam dječje emisije Radoznalice u radiju Crne Gore svake nedelje u terminu od 12 do 14 časova. Također bavim se instruktažom u Dječjem savezu Podgorica i treniram odbojku u školskom timu već 3 godine. Da, i to je uspješno. Osim toga si i mis Crne Gore za djecu do 15 godina. Da. A pored svega toga si odličan đak. Da. Svaka ti čast, Amila. Evo da se vratimo na ovu pjesmu. Dakle, kako se zove pjesma? Moja nova pjesma se zove Ako nekad odem i posvećena je mom rodnom gradu Podgorici, naravno svim onim ljudima koji su daleko od Podgorice, a srce mi i dalje ostalo u njoj i pate za njom, i ja sam ovom pjesmom željela da im vratim makar neki dio njihovog djetinjstva koji su oni proveli u Podgorici. Kada se javila ta ljubav prema pisanju i o čemu voliš da pišeš još? Ljubav prema pisanju javila se sa prvim školskim počecima, a kao što sam i ranije rekla, najviše je došlo do izražaja kada sam se pridružila radijskom timu dječje emisije Radoznalice. Naravno, osim pisanja, volim također i da recitujem i osvajala sam svake godine od početka mog školovanja, osvajala sam prvo mjesto na školskom takmičenju recitatora. I pisanje i recitovanje je također usko povezano i to je doprinjelo da ja počnem da pišem. Najviše volim da pišem o lijepim životnim dešavanjima i naravno volim i pjesme i priče koje su posvećene Podgorici. Odatle je i nastala ideja da i ja posvetim pjesmu Podgorici. Da, ko ti je pomogao oko ove kompozicije? Autor pjesme je pjesnik Neven Milaković i ja. Melodiju i aranžman uradio je gospodin Senad Drešević. A najveću podršku imala sam od svojih roditelja i nastavnika osnovne škole Božidar Vuković Podgoričanin. I ovim putem im se zahvaljujem zato što su imali razumijevanje za mene i podržavali su me, a posebnu zahvalnost dugujem svojoj nastavnici muzičke kulture Suzani Leković, koja je bila moja najveća podrška. I ne znam za druge škole, ali u našoj školi se itekako njeguju stare crnogorske pjesme, to je sve zahvaljujući nastavnici Suzani. Ali ti ćeš uskoro napustiti osnovnu školu. A da li si pored svih ovih vanškolskih aktivnosti, svih ovih interesovanja odlučila šta će biti tvoja profesija u budućnosti? Šta ćeš upisati? Da, razmišljala sam o tome i upisat ću medicinsku školu, a kasnije fakultet jer želim da postanem uspješna doktorica. Mi ti želimo puno uspjeha na tom putu, Amila, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu i za kraj evo da čujemo tu lijepu pjesmu posvećenu glavnom gradu. Hvala vam na pozivu. Cijelim bićem svojim
pjevat ću tebi i pričati snove, al ni jednu drugu snivat nisam znala. Sad mi se i java Podgorica zove, istih ovaj što sam dušom otpjevala. Hvala mnogo, Amila. Dakle, bila je to Amila Rastoder sa pjesmom Ako ikada odem.